Gospodine Karamarko, evo iznenadni dolazak u Njemačku, susreli ste se sa kancelarkom Merkel. Koja je poruka bila, odnosno možete nam reći nešto o temi razgovora? Pa bilo je više tema, dakle razgovarali smo o gospodarskoj suradnji koju će trebati unaprijediti nakon naše izborne pobjede, nakon 8.11. Razgovarali smo o imigracijskoj krizi, načinama kako rješavati, dakle kao jednom globalnom problemu koji na taj način treba rješavati, a i u konačnici dobili smo nedvosmislenu podršku, potporu naše bratske suradničke stranke CDU-a, HDZ-u i meni osobno gospođi Merkel, dakle za predstojeće izbore. Naglasili ste da je bio intenzivan i konstruktivan razgovor. Što je rekla kancelarka, koga bi željela vidjeti da Hrvatsku povede u sljedećem razdoblju? Da li je bio njezin konkretni odgovor? Ma ne, nismo na taj način pričali, ni bi ja to htio i tražio. Mislim, sam dolazak ovdje, datum koji smo odredili da se susretnemo, ton razgovora, rekao bih srdačnost u kojoj je bio taj razgovor, pokazuje sve. U konačnici i predsjednica Merkel je rekla, pripadamo istoj obitelji političkih stranaka i tu je potpora jasna sama po sebi. Ja? Gospodine Karamarko, budući ste hrvatski premijer, što očekuju iseljeni Hrvati? Evo, imali ste brojne razgovore, često ste u dijaspori, pozivaju se rado, ali izgleda da je dijaspora ostavljena. Ne može, to je kao da jedan dio našeg tijela, našeg narodnog tijela, amputiran ili obolio ili nepoželjan. To naprosto ne dolazi u obzir. Moramo se vratiti na one bazične postavke doktora Tuđmana. To je jedinstvo, sinergija, iseljene domovinske Hrvatske. Ona je donijela i do stvaranja Hrvatske države, dobrane Hrvatske države. To kad obnovimo, mi ćemo i unaprijediti Hrvatsku državu za kvalitetu života. Što biste poručili iseljenim Hrvatima, evo samo nekoliko dana prije nego što budete budući premijer? Treba glasovati za Hrvatsku demokratsku zajednicu, dati Hrvatskoj dignitet, vratiti joj dignitet, vratiti se temeljnim postavkama, dakle politike doktora Tuđmana, domovinski rat, demokracija, NATO pakt, Europska unija i borba za život svakog Hrvata u onom kvalitativnom smislu, kad govorimo o gospodarstvu, govorimo o radnim mjestima, govorimo ono što me zabrinjava, iseljavanje Hrvata upravo zbog toga jer nemaju mogućnost raditi u svojoj domovini. Prema tome, na tome ćemo raditi, ima nade, vratit ćemo nadu, hrvatski narod sigurno ima svoju budućnost, a hrvatski narod jest hrvatski narod u Republici Hrvatskoj, u Bosni i Hercegovini i u dijaspori potpuno jedinstven. Evo nas danas u Berlinu, u Njemačkoj. Njemačka i Hrvatska se spominju samo od HDZ-a do HDZ-a. Zašto je to tako? To je naš veliki prijatelj. Apsolutno, ja to tako osjećam i to je tradicija. To sam rekao danas gospođi Merkel i onako rekao bih da je s posljednim zadovoljstvom dočekala moju rečenicu kad sam rekao da želim nakon svoje pobjede opet obnoviti to veliko strateško partnerstvo i prijateljstvo sa Njemačkom. Gospodine Karamarko, kao budućem premijeru, evo želimo vam sve najbolje i nadamo se da se uskoro vidimo u Berlinu. Da li će Njemačka možda biti prva zemlja koju će posjetiti? Apsolutno će imati prioritet i to je moja želja i srce me vuče i bit će tako. Hvala. Molim lijepo.